I pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ponovo igramo naše Minecraft BMK preživljavanje. I da ekipa, evo nas napokon u novoj epizodi Minecrafta. Prošlu epizodu, kao što znamo, radili smo finu lijepu automatsku farmu Honeycomba. Bio sam, ja mislim, rekao da ću vam pokazati u sljedećoj epizodi kako sam uredio prostor, jer tada nismo uspjeli do kraja to pokazati, tako da ajde da vam to fino lijepo pokažem. Znači, razmnožio sam pčele, imamo, svaka košnica ima maksimalan broj pčela koji može imat, i ovdje sam ovako fino lijepo završio ovaj dizajn, kao što možete vidjeti, i farma dosta ekspresno radi, tako da to je dobro. I naravno ovdje tu gore, naravno, uvijek možemo ručno ako to želimo skupljat. Ali kao što možete vidjeti po naslovu današnjeg videa, u današnjoj epizodi ćemo napokon završiti ovu našu vilu, barem što se tiče vanjskog izgleda. Ovdje sam bio postavio ovaj rub koji je bio falio i započeo sam postavljanje poda, tako da prvu stvar koju ćemo napraviti prije nego što krenemo konkretno graditi je, postavit ću ovaj pod do kraja, pa ću se onda vratiti kada to fino lijepo završim. I da, odlučio sam se, doljni kat sam bio rekao biti će ovaj birchwood, a ovdje tu će biti klasični ovaj oak, tako da budem se ja vratio fino lijepo kada završim postavljanje ovog poda. Da, ovdje sam bio malo fulo, zaboravio sam da sam ovdje zaboravio na kraju onog napraviti ovaj obrub, tako da su ovdje zidovi koji dijele ove donje sobe malo niski, to ćemo također trebati naknadno podići. Ok, pod je fino lijepo postavljen kao što možemo vidjeti. I da, i zapravo sam bio napravio grešku što se tiče ovih stepenica. One ne bi trebale zapravo biti ovdje, nek bi zapravo tehnički trebale biti više ovako ovdje na sredini. Jer ovdje gore će biti još jedan veliki dugački balkon, tako da tehnički s ovime izlazimo na balkon. Ali dobro, vidjet ćemo. Možda čak i ostane tako, ali mislim da neće, jer biće jedna zid i ovdje, tako da morat ćemo fino lijepo pomaknuti te stepenice. To sam malo bio zeznuo, ali dobro. Ok, sada bi mogli uzeti fino lijepo, mislim da sam ovdje pripremio, jesam, imamo fino lijepo jungle wooda, odnosno jungle logova. I mogli bi otići fino lijepo postaviti te stvarčice kako bi trebale biti. Znači ovdje će biti ograda koja će biti 4 bloka, znači ovdje tu je prvi ovaj stup. I da, već možemo ovdje vidjeti, znači ovdje će baš stepenice, mislim, izađu ovdje na terasu, ali nije to to kako bi trebalo biti, tako da, da, morat ćemo to fino lijepo prebaciti, ali dobro, to ćemo kada postavimo ovaj framework prvo. Da, ajmo sada ovdje točno postaviti ovog puta. A neko, kada smo napravili ovo, pa smo primijetili skoro nakon godinu dana kako smo radili ovaj projekat. Ali uglavnom, eto, to će ovako izgledat. I to trebamo svaki ovaj stup 5 blokova napraviti visoko. Tako da idem to napraviti pa se vratim kada to učinim. Ok, kao što možemo vidjeti, ovo je napravljeno i ovdje ćemo tu ove tu prednje stupove također podići da budu 5 blokova. Tako, znači to će tako izgledati. Također, za još jedan manji detalj, uzet ćemo ovdje, ovu stepenicu ćemo razbiti i također ćemo podići ovo, što će biti negdje ovako visina, ja bih rekao. Znači, ovdje tu trebamo ovu stepenicu razbiti i to ćemo podići također za 4, odnosno isto 5 blokova. Da, to je dobro. Ajmo mi sad prvo odspavati, jer ne želim baš da mi se mobovi stvaraju dok ovo gradim. I trebao bi uzeti iz česta ovdje naš ovaj green concrete. I također bi bilo dobro uzeti ove jungle stepenice. Ovdje ću malo modificirati ovo da mogu proći.
ali da. Što će nam Jungle stepenice? Jungle stepenice će nam da i dalje onako isti onaj layout kao što imamo ovdje dolje za detalj. To isto radimo zapravo i ovdje. Zapravo trebao sam i slabove, ali ono što će nam to da napravimo isto kao što smo radili i na donjem katu. Ovdje nećemo to raditi, jer tu će biti nešto malo drugačije, budete uskoro vidjeli šta. I ovdje s bočne strane također za sad to neću postavljati, jer i tu imamo malu modifikaciju. Ok, to je sad svugdje ovdje postavljeno, sad bi mogao zapravo stripovati ove sve jungle logove. Ok, ja na sebi imam ovdje fino lijepo crafting table, super, to ću si ovdje ostaviti. Jer sada ćemo uzeti ove ogradice. I šta radimo s ogradicama? Njih postavljamo fino lijepo ovako ovdje kao i što smo to radili tamo dolje. Znači ovdje imamo tu kao taj lagani balkon. Ovdje mi je bilo ponestalo ogradica, a i ovdje sam bio zaboravio ove stupove također dodat. Ali ovdje imam, ako se ne varam tako je, imam dark, to jest ne dark, nego imam ovog spruce wooda. Ogradice se rade ovako, jel tako, iskreno već sam zaboravio kako se uvijek rade ove ogradice. Nismo ih baš pretjerano puno napravili, ali biti će dovoljno za sad. Ono što ovdje radimo, ovdje postavljamo ovako isto ove jungle logove i onda zapravo ogradice postavljamo ovdje. Znači imamo tako, jer tu će kao biti jedan manji kao balkon. Da li bi možda mogli i tu postaviti? Pa možemo čak i tu postaviti 5 blokova visok ovako jungle ovaj vrag. U izvorno ga nisam imao, zato me ovo malo zbunilo. Nek sam ostavio plain zid, ali mislim da je ovako puno bolje, dodao ovako malo detalja. I gdje su mi jungle stepenice su ovdje i onda samo dodamo ovako stepenice. I takvu istu stvar treba i napraviti sa ove suprotne strane. No, ja sam bio zaboravio male ove detalje, treba i ovo tako postaviti da to fino lijepo izgleda. E tako, sada smo svugdje postavili ove ogradice di trebaju biti. I sada što mogu napraviti, što nisam bio napravio, ovdje tu svugdje je zapravo višak. What? Bro, what are you talking about, man? Jao, što volim kad sam smotan, pa to je nevjerovatno. Ja sam totalno fulo što sam htio napraviti, totalno. Ovaj balkon, ove tu balkone totalno treba zanemarit. Mogao bi si ja uzeti ovaj shulker tu fino lijepo gore da ga imam. Tako da mogu osloboditi inventory, jer ja sam mnogo pametna osoba inače. Pa sam si totalno fulo šta sam htio ovdje napraviti. Aj, pada mrak, pa ajmo prvo odspavat. Ja inače kad radim, onda napravim ove buildove u kreativnom svijetu i onda si prebacim sliku sa strane da mogu fino lijepo lagano pratiti to i onda sam krenuo eto sad brzakat i zapravo sam napravio totalno jednu greškicu. Nije prevelika, ali je onako, zeznula nas je malo. Ovaj tu balkončić mali što sam radio, to zapravo uopće nije na ovome dijelu, jer smo zapravo ovaj kat napravili premali. Odnosno, vidjet ćete sada kada ovo prepravim šta smo fulali. Nismo puno fulali, ali smo fulali. Ovo je dobro, ali kuća zapravo, ona ide skroz do ovdje. Znači, kuća zapravo ide skroz ovdje do ruba. Znači, kuća ide skroz do kraja. Tako da, to je bila mala greška koju smo bili napravili. Nije velika kao što sam rekao, znači trebamo samo produžiti ovo do kraja. I onda je to kako spada, jer sam još ja gledao kako ovdje tu nije natkrivo, onda sjetim pa ovo je donji. I onda sam skužio da sam zapravo fulo dimenzije same kuće. Tako da, odnosno vile naše ove, tako da. Eto, sad moramo ponovo dosta ovih stvari iz početka raditi, ali dobro, nema veze. A ovo što sam bio zapravo napravio ovdje, ovo što ide ovdje, tu će zapravo ići taj balkon, to ide na ovo van,
a ne di smo mi izvorno bili postavili. Bolje rečeno, di sam ja izvorno bio postavio. I onda zapravo ovdje i dalje napravimo ono kao što smo i do sada radili sa svake strane. Postavimo ovo i pospajamo fino lijepo tako. E, sada je to kako treba biti i sada ima sve fino lijepo smisla. I ovdje ću odmah postaviti ove stupove da budu spremni za ovo kad ćemo fino lijepo postavljati. Čisto nek se nađu oni ovdje. Također mogli bi ovdje fino lijepo odmah napraviti i sa stepenicama one uzorke koje inače radimo također što smo radili. Ovdje tu ćemo imati zapravo samo ovako upside down. To ćemo odmah fino lijepo napraviti tako. A ovdje ćemo napraviti kao što smo imali i dolje uzorke na samoj vili, tako da to neću pretjerano pokazivati kako gradim, već ću napraviti pa ću vam pokazati na kraju kako izgleda. Ok, eto, postavio sam znači one klasične ovdje dizajnove kako smo to bili i prije radili. A ovdje tu ću zapravo isto maknuti ovaj tu dio. I sada bih mogao uzeti spruce stepenice, a to jest ne spruce stepenice, nego spruce gateove. Ne treba mi ovo trenutno, tako da fino lijepo zapravo možemo završiti ovu našu ogradu ovdje. Kako treba biti. I ovdje bi zapravo mogli kao što se i dolje radilo u čoškove zapravo postaviti log. I onda ovako fino lijepo spruce slab, samo to treba fino lijepo ovako stripovati. Tako da to bude ko što je i dolje. To je gotovo, sada napokon možemo uzeti našu terakotu koju smo ovdje, to jest nije terakota, konkret, terakotu ne koristimo, da. I to sada treba fino lijepo sve u krug napraviti, pa idem ja to lijepo fino raditi, pa se vratim kada napravim. Jao, ekipa, taman smo imali dovoljno zelenog konkreta da ovo fino lijepo napravimo. Ovdje su ostali prozori. Što se tiče ovih kula, to sad nisam siguran da li ćemo stići napraviti u ovoj epizodi. Morat ću ići po još zelenog konkreta. Ali dobro, ajmo mi prvo odspavat. Kako to izgleda odavdje, da fino lijepo vidimo. Da, počinje to ličit na nešto. Mogli bi se ovdje možda na ovo drvo popest. O da, to je to, to je to. Znači ovdje će biti jedna kao kula. Koja će biti i sa stražnje strane, samo će biti manja. I ovdje će biti onaj manji balkončić koji će nad ovim tu dijelom stajati s jedne i sa druge strane. Moram priznat, ovo mi jako, jako dobro izgleda kako je ispalo. Osim što sada vidim jednu malu grešku koju trebam prepraviti. Ovaj tu sav dio što sam postavio krivo. Treba biti također koji sve ostalo dio terakota uvučeno. Isuse Bože, ne znam više koji put sam rekao, nije terakota, nek je zeleni konkret. Ali smo postavili za jedan blok daleko, znači ne ide na taj dio. Da ga ja ovdje odmah pokupim, nego je također koji sve ostalo ovo uvučeno. Znači to se zapravo nalazi ovako. Dobro, ono što bi sada mogli definitivno napraviti je ovdje obruč ovaj također napraviti. Tako da možemo na ovom dijelu, ako ništa drugo, započeti gradnju krova. Ok, eto, napravili smo sami obrub i mogli bi započeti radnju ovih bočnih krovova same vile. Za to će mi trebati jungle slabovi i treba će mi mud brickovi. Zapravo kad sam već ovdje mogao bi vidjeti da li ima mi išta dark oak drveta, imam, trebao bi i to zapravo ponijet. I odakle meni jedan cobblestone slab random u inventoriju, meni nije jasno, ali dobro. Znači uzeli smo to i pa šta sam došao, došao sam po mud brickove. Mud bricks, to možemo ovdje uzeti, uzet ćemo nešto muda i uzet ćemo nešto ovog. I onda ćemo fino lijepo to spojiti u packed mud. I packed mud ćemo onda pretvoriti u mud brickove. Da bi mud brickove onda pretvorili fino lijepo u slabove. Jej. Mud brick sterovi nam ne trebaju.
I odavdje mi još nešto vjerovatno ne treba, a šta mi ne treba? Ne treba mi ovaj random birch što ga trenutno imam u inventoriju, znam da ga nisam stavio gdje bi trebao stajat. Ali dobro, nema veze. Ok, mud brickovi će ići ovako. I onda ćemo zapravo sa njima napraviti ovako blagi kao porast. To ćemo započeti sa ove strane, tako da znamo šta točno radimo i kako radimo. Odlučio sam raditi sa slebovima ovaj put krov. Iz razloga što ovi tu krovići ne trebaju, kao što kažem, biti nešto preveliki. Tako da imat ćemo još ove neke centralne dijelove. Pa ne želim da ovi krovići budu veći nego što bi trebali biti. I ovu sredinu ćemo ovako fino lijepo popuniti sa jungle woodom najbolje. Ok, eto ga, ovaj krović je gotov. Ono što bi sada trebao napraviti je istu stvar i sa druge strane, tako da idem ja to lagano napraviti, pa ću se vratiti kada to riješim. Ok, iskreno sada dok gledam, sviđa mi se kako je krov ispo, ali malo mi je previše jednobojan. Ali mislim da imam rješenje kako bi to mogli prepraviti. O da, mislim da ovo sada puno bolje izgleda, tamo sam dodao jedan dimnjak. Tu iza sam dodao jedan malo manji i ukomponirao sam, kao što se može vidjeti, ovaj granit slebove. Nekako mislim da oni daju čisto dovoljno ovako detalja da krov bude malo bolje teksturiran. Ok, budući da sam riješio sve ovo jednostavno što mogu napraviti, znači napravio sam ove stvarčice, ono što bi sada trebao je možda najbolje otići da skupim nešto green konkreta, tako da možemo fino lijepo napokon završiti ovaj build. Ok, ekipa, eto, skupio sam nešto mada, what the fuck, nikakav mud nisam skupio, već sam skupio ovog, kako se zove, terakote. Nije ni terakota, nego je konkret. Bio sam otišao ponovo do božićnog sela, jer srećom tamo ga je bilo dovoljno, tako da, yes, to je bilo super. Ali ovdje ću sada završiti ovaj stražni, to sam bio napravio još između prošlog dijela, ali nisam bio pokazao, jer sam bio tamo sa prednje strane stajao. Ali napravili smo fino lijepo i ovo ovdje. Ovdje smo napravili kao mali toren, samo vidim da sam bio ponovo napravio malu grešku dok sam bio dizajnirao. Ovo od kuli treba biti ovdje sa stupovima ovdje, a ne koliko sam ja to daleko postavio. Ali dobro, nema veze, sad ćemo mi to popraviti. Zašto mi ovdje nešto... Jao, pa ovdje je terak... Pa ja sam ovdje imao i te... Dobro, neka to sada ostane ovako kao neki detalj, da tako kažemo. Da, to je učesto zapravo što tam je malo bilo ostalo, to je ostalo terakote, a ne ovog. Ali dobro, malo ovdje za ovaj toranj smo dobili neku ovako teksturu, ajmo to tako reći. Ok, ovaj tu dio sam prepravio i ovdje ćemo kasnije naknadno napraviti kao da možemo doći ovako gledati. Bio sam zamijenio ipak konkret i ovo, jer iskreno previše me bolo u oči. I ovdje zapravo mogu sa jedne i sa druge strane ovako izrezati. Iz razloga što ovdje će zapravo biti izlaz na sami balkon. Tako da, eto ga, imamo i to ćemo napraviti zapravo i ovdje. Ovdje također ćemo imati ovako izlaz van. Tehnički ovdje imamo izlaz na ove naše stepenice koje ćemo morati također prebaciti. Ono što bi sada htio napraviti je ovdje ostaviti ove stvari za sada. I uzeti Dark Oak fenceve, tako da možemo fino lijepo sve ove prozore završiti. 408 komada bi trebalo, ja mislim, biti dovoljno. Vidjet ćemo. Ali, da, to će biti definitivno dovoljno. Nemam ja baš toliko puno prozora da mi to ne bi trebalo biti dovoljno.
naravno još nekoliko njih i fali, jer ovaj još prednji toranj moramo završiti, tako da imamo još posla i što se toga tiče. Također, to sam sad ostavio u Shulkeru, trebao bi to nazad uzet, Green Concrete, da ovdje ove zidove sada mogu fino lijepo završiti. Ovdje gore neću do samog ovog krova trenutno povlačit ništa. To ću za sad ostaviti, ne želim trošit konkret na to, bez veze. Nek ćemo samo ovo fino lijepo zatvoriti. Tako, pa ćemo možda u sljedećoj epizodi zapravo završiti ove neke balkone i tako to. Htio bi danas da uglavnom završimo ovo ovdje. Znači ovdje imamo izlaze, di je meni scaffolding? Imam ja još scaffoldinga, mogu to ja ovdje fino lijepo postaviti. Također, naravno, ovdje će ići zapravo ovako ovdje prozor. Sad sam ostavio bio ove. Ove stvarčice sam sad bio ovdje ostavio. Torčeve ću pomaknut. Ovdje negdje će biti prozor. I ovdje bi mogao onda fino lijepo ovako do vrha. Do vrha fino lijepo ovako zatvorit. I ovdje bi zapravo mogao imati ovako bočne prozore. Koji će biti malo drugačiji nego što su bili ovi ostali. Ponovo mi je ponestalo green konkreta, baš ponovo moramo otići do Božićnog sela. Ha, dobro, idemo onda ponovo do Božićnog sela po još konkreta. Ok, eto mene nazad ponovo. Htio sam također još jednu stvar pokazati, to sam bio napravio kad sam krenuo odlazit, ali sam bio prekinuo snimanje. Ovdje, na ovom još jednom dijelu, dobro što nema lijana da ide skroz do kraja, ima, super. Ovdje sam napravio ovaj još mali krović, to je ono bilo što je se cijelo vrijeme čekalo da za što su bili ovi prednji stupići, znači ovdje je još jedan mali ovako krović. I da, krov smo završili, ovdje iza sam također bio prije nego što sam otišao po još ovog završio krov. Napravili smo taj krović, ono što sada trebamo napraviti je ovo tu napraviti u jedan ogroman toranj. Ali prije toga odspavati. Ok, prva stvar, trebamo uzeti trebat ćemo uzeti još malo si jungle wooda. Neće nam trebati puno, jer zapravo smo tehnički i pri kraju sa onime što treba ovdje za toranj. Jer ovaj toranj neće biti prevelik, znači neću ga sad napraviti ogromnog, turbo ogromnog. Biće relativno veći, ali ne puno od ovoga što je trenutno. Znači od ovoga bi trebao još ići 1, 2, 3, 4, 5, 6 blokova, što da ne. Kad razmislim, 6 blokova je ipak malo previše, stavit ćemo 5 i to će biti sasvim dovoljno po meni. Dobro, to je što se toga tiče, sad trebamo uzeti ovu našu terakotu i fino lijepo završiti ovaj sami zid. Ok, ekipa, evo, toranj sam donekle napravio, jedino što sad još trebamo napraviti je krov. To sam odlučio, eto, snimiti dok radimo, to će biti uglavnom također od ove zelene, zelenog konkreta rađeno. Nadam se da vam se svidi ovaj cinematični kao proces gradnje, ono di sam vam prikazao jedan dio što sam napravio, onda kad sam ovo završio, onako malo sam drugačije. Trenutno nemam složen onaj replay mod, imam problema sa njime, sa nekim stvarima, ne ispada mi to dobro, zato ja pretjerano replay mod ne koristim. Pa sam bio ovdje malo koristio spectator mod i tako to, pa da vam malo uhvatim te neke cinematic lookove. Ono što nam sad još preostaje samo krov, tako da ajmo se mi fino lijepo ovdje spustiti kako bi mogli uopće ući gore
da to završimo. Mislim da imamo dovoljno ovoga, samo da vidim da li mi još nešto treba. Mogli bi zapravo otići jedino ovdje, da li mi ovdje šta, ovo mi ne treba više, to mi neće trebati. Idemo do baze, odnosno do našeg skladišta. Mogu bi uzet nešto cobblestone zidova. Čisto iz razloga što bi na te onda cobblestone zidove postavio lanterne. Mislim da bi to dobro izgledalo. U izvornom dizajnu sam bio koristio klasične ove fence gateove, ali nekako mi to baš se ne uklapa. A ovdje ja mislim imam cobblestone zidova ili ih nemam. Ali dobro, nije problem, budemo kreftali par komada, samo smo se malo bez veze ovdje penjali. Još nam je ostalo ovoga. Lanterni, da li njih negdje imamo ili ih nemamo trenutno? Rekao bi da ih trenutno nemamo, pa ćemo uzeti nešto ovih iron ingota i napravit ćemo fino lijepo pal lanterna. Napravit ćemo koliko ih mogu, 4 komada. To baš neće biti dovoljno. Idem napraviti još par komada, pa onda kada to napravim se vratim. Ok, napravio sam bio još dodatno 10 komada. To će, ja mislim, biti sasvim dovoljno kako bi mogli tamo fino lijepo to sve napraviti. Da je to lijepo osvjetljeno, da ne bi bilo da nam se mobovi krenu stvarati. Moram priznat, ovo stvarno već lijepo izgleda odavdje. Kad se još riješe ove svi mogući scaffoldingi i kada u sljedećoj epizodi dodamo ovdje onaj balkon, to će sasvim, sasvim solidno izgledat. I naravno treba onda srediti i unutrašnjost, ali to, kao što sam rekao, ćemo ostaviti za narednu epizodu. U ovoj epizodi baš nemam više pretjerano vremena za snimanje. To se tiče krova, on će biti malo eto drugačiji. Njega ćemo započeti fino lijepo odavdje. Znači ovdje ćemo započeti. Prvotno sam ovo bio zamišljao da bude baš kao neki ono konkretno dio. Ali na kraju sam se predomislio, ipak će biti ovako. Ovako ćemo fino lijepo ovo napraviti. Šta želim, ovdje će i zapravo ovi cobblestone zidovi na koje će ići lanterni koje imam ovdje, ne, to su torčevi, lanterni treba, budem odmah to ovako napravio i tako. Lovely villager noisevi od strane mene, I guess. Prvo ćemo napraviti sa sve sa sve četiri strane ovako, tako da je taj dio gotov. To je ono što je kao najudaljenije od nas i na tome se tako nalazi. Znači to je kao neki kako, ajmo reći, raste ovaj krov i opa, tako. Ok, to je kao prvi sloj ovog krova, da tako kažem. Zatim imamo ovako u L dijelove. Tako. Tako. Možemo zapravo to ovako pospajati u krug što se mene tiče. Zatim ćemo imati ovako. Tj. Ne, ovaj smo postavili krivo. Tako ćemo imati. Imat ćemo čoškasto. I onda ovi čoškovi su zapravo dva bloka visoki. E tako, to je prvi dio, ajmo reći, naše kupole gotov. Zatim ponovo zapravo radimo po dva. I tako. I tako. Ovdje ćemo postaviti, pa možemo ovako jest da trošimo bez veze terakotu. To jest nije terakota, opet ja terakota, to je ovaj, kako se zove, ovdje ću uzeti ove plenkove da postavim, da ne trošimo. Nije terakota, već je ovaj, no, oh my boy, moj bože, brain farto sam opet, ovaj, konkret, Jesus. Ok, znači imat ćemo tu lantern.
ovaj što smo se bili popeli i mislio sam recimo ovako ovdje na svakom ovome čošku bi mogli također imati ovako lantern. Čisto ono da je ovdje sve osvjetljeno, da smo 100% sigurni da nam se niti jedan mob ne stvori ovdje na kako se zove no vrhu, jer ovdje je sad sve ovako, nemamo kao što sam bio rekao stepenica niti slebova, tako da se mobovi mogu ovdje stvarati. Ajmo fino lijepo, da ja nemam na sebi elytru. Dobro, budem se ovako polako spustio. Zanima me kako to sada izgleda. Dobro, sve su stvari tu, rip moj dobri leveli, jer sam bio se switchovo između spectator i survival moda, da ja mogu fino lijepo vama snimiti stvar kako taj krov izgleda, ali da, uglavnom ja sam zadovoljan kako je to ispalo. Treba tu izvana na još par dijelova dodati par rasvjeta i nekih još detalja, ali te detalje i sve to ćemo ostaviti onda fino lijepo za sljedeći video kada ćemo završiti interijer i tu izvana još neke sitne detalje. Ali uglavnom ekipa, s ovime bi ja ovaj video napokon lagano priveo kraju. Nadam se da ste bili uživali u njemu, ako jeste lupite like, ako niste možete slobodno dislike, komentirajte videe, šerajte videe, pretplatite se na kanal ako još uvijek niste ako uživate u kontentu koji ja i Rampaginio radimo ovdje na BMK kanalu. To bi bilo sve od mene, mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada, doviđenja.